Priča je nevjerovatna. Taman što su završili bageri, iskopavši iz mora ogromne količine pijeska za nasipanje plaže Plavi horizont, ronilac rekreativac u blizini pronalazi ko zna kako vrijedno arheološko nalazište. Antičku drvenu barku, okolo predmete iz raznih epoha. Mi smo predmete naravno primili, odmah obavijestili Centar za konzervaciju i arheologiju i nakon toga su oni naravno počela njihova konzervacija, to je desalinizacija. Sada mi nismo sigurni u kojem se periodu radi, možemo da nagađamo da je to antika, najvjerojatnije jeste, ali struka kaže da prvo se mora naravno to detaljnije ispitati. Vrlo je moguće da se negdje u ovim ogromnim brdima pijeska koji je nedavno izvučen iz mora ovdje na plažu Pržno nalazi i neki artefakt sa misterioznog broda koji je vjekovima bio ispod ovog pijeska. Šta nakon otkrića? Uprava za zaštitu kulturnih dobara na naše pitanje priznaje da je o ovome saznala iz medija. Konstatuju da je lokalitet izuzetno ugrožen, te da će ga sa Centrom za konzervaciju i arheologiju hitno obići da bi prikupili podatke i donijeli rješenje o zaštiti. Najavljuju stalnu komunikaciju sa svima koji kadrovski i logistički mogu da pomognu očuvanju lokaliteta. Ono što treba država da uradi je da pokaže da ima kapacitete za istraživanje tog lokaliteta. Ja verujem da u Crnoj Gori ima dovoljno ljudi da se formira jedan multidisciplinarni tim koji bi dokumentovao lokalitet i potom ga zaštitio tako što bi ga ponovo prekrio peskom, jer kada se radi o drvenim nalazima, konzervacija je jako skupa i zahtjeva posebna znanja. Među nađenim predmetima nalaze se antički novčići, dio mača, mali signalni top, svjedoče o slojevima istorije pod morem. Taj sami nalaz je više slojevi. Znači imamo od antike pa sve do kacige iz Drugog svjetskog rata. Možete misliti, znači imamo skoro 2000 godina istorije na jednom mjestu. Što je prirodno, jer je uvala Trašte prirodna luka i bilo je prirodno da se brodovi sklanjaju. Ova priča izaziva veliku pažnju javnosti i struke. Ne nalazi se često zakopano istorijsko blago, a sad je pitanje kako ga zaštititi.